još kao nekada, moj Dinamo, moj Dinamo, moj Dinamo. Nakon pucnjave jučer ujutro ranjena su dvojica navijača. Policija je ušla sada na dio gdje su Bad Blue Boysi. I jučer je bilo privođenja, čak i onih koji su sjeli na krivo mjesto. Došlo je do stadija gdje više ovo nemoguće. Nikad se nije moglo ići protiv volje naroda.